situacija u SDP-u, kada će se raspisati unutarstranački izbor za predsjednika stranke, hoćete li vi u tu utrku? Što se tiče unutarstranačkih izbora u SDP-u, odluka predsjedništva je koju svi poštujemo, da će se sve odluke vezane uz naše unutarstranačke izbore donositi nakon što prođu europski izbori. To znači da ćemo sljedeći tjedan imati sjednice naših tijela, prvo predsjedništvo, ono će donijeti odluku kada će biti glavni odbor će donijeti odluku o raspisivanju unutarstranačkih izbora, sve u skladu sa procedurama i rokovima predviđenima našim statutom. Ali vidimo, da vam baš članstvo ili pojedinci ne poštuju odluke. Jeste li vi u tom članku na koji se referirate vidjeli ikoga da je govorio pod punim imenom i prezimenom? To je rijetko se u SDP-u vidi pod punim imenom i prezimenom. Za mene vidite. To što neki napišu što hoće, to nije moj problem. I nemam namjeru komentirati anonimne izvore. Hoćete li vi novu? Kao što sam rekao, dakle, to je pitanje na koje ću vam odgovoriti 10.6. Dobro, jeste li zadovoljni? Rudić. Ja imam samo za kraj jedno pitanje. Samo jedno? Jedno samo, da, vezano uz unutarstranačke izbore. Dobro. Dobivamo isti odgovor. Jasno je da glavni odbor određuje datum unutarstranačkih izbora na vaš prijedlog. Pa me sad samo sebično, zbog osobno mene i mojih kolega zanima, planirate li nam upropastiti ljetni godišnji odbor? Dakle, mala korekcija, ne na moj prijedlog, nego na prijedlog predsjedništva. Predsjedništvo će biti sljedeći tjedan ćemo se dogovoriti oko toga i onda ćemo imati glavni odbor. S obzirom da niti kolegice i kolege iz SDP-a ne mogu planirati godišnji odmor u ovom trenutku, onda zašto bi takav luksus dali i vama? Hvala. Molim i drugi put. Što ste pitali, to ste dobili. Vidimo se.